Dakle, već jednom Hrvatski sabor osnovao istražno povjerenstvo o INA-i, pa znate kako to završilo. I kako su inače završila sva istražna povjerenstva. No ja neću ulaziti u povijest istražnih povjerenstava u Hrvatskom saboru. Ono što smo već puno puta komunicirali i opet ćemo, o temama, o pitanjima za koje je otvoren sudski postupak, ne može se osnovati istražno povjerenstvo. Dovitljivost ovog problema može postojati da oni sa nekakvim pitanjima koje treba istražno povjerenstvo, za koja istražno povjerenstvo može i treba naći odgovore, na njima je. Kad oni ta pitanja postave na način da zaobiđu zakon, kako bi raspravljali o istom što im zakon dozvoljava, to ćemo vidjeti. Ja vam ne mogu na hipotetsko pitanje odgovoriti, ali HDZ se ne boji ničega. Dapače, HDZ je kao najjača stranka u vladačoj većini, koja je i glavni nositelj vlade, jasno pokazala da nećemo dozvoliti nikome, bez obzira na stranačku iskaznicu i dužnost koju je obnašao, da vrši, radi koruptivna kaznena djela u Republici Hrvatskoj i da ga ničija iskaznica od ničega neće amnestirati. Ako to nismo pokazali mi, ne znam ko je to pokazao. Ovako, sloboda DORH-a, USKOK-a, istražnih tijela progona nikada nije postojala i zbog toga oni koji su možda takva tijela zloupotrebljavaju, mi nama prilijepili tu naljepnicu. Mi to dozvoliti nećemo. Mi smo jasno rekli, to je premijer jučer na aktualnom prijepodnevu, jasno rekao, sloboda je apsolutna i policije, i USKOK-a, i DORH-a, da pronalazi, procesuira, a onda i sudbene vlasti da kažnjava sve one koji su se ogriješili zakon i nemaju ničiju zaštitu. Prema tome, HDZ se ničega ne boji, a najmanje se boji nekog povjerenstva kojega bi predložilo istražno povjerenstvo. Tako da, kad napišu, što napišu, bit ćemo mi tu vrlo jasni u našem odgovoru.